lavanda ili lavandula. Osim dekorativna, ova jako mirisna i ugodna biljka je i ljekovita, pa ću vam u ovom videu pokazati nekoliko primjera za nju. Zapratite nas, a to znači zapratite naš YouTube kanal Dašak prirode, zapratite našu stranicu na Facebooku Dašak prirode i sve objave koje budu nove same će vam iskakati, te ćete na vrijeme biti obavješteni. Ukoliko vas zanimaju ljekovitosti ove biljke i recepti za pravljenje te istih, molimo vas da nas zapratite jer pripremamo sljedeći video sa svim sastojcima i svim spisima recepata. Hvala vam.